Povodom Dana žena održan 3. kongres poduzetnica Hrvatske i regije. Krenule pripreme za referendum, održana edukacija za volontere. Brdovčanima smeta farma na selu, u Dobovi druga priča i uspješan farmer. Poštovani gledatelji, drage gledateljice, dobar vam dan i dobrodošli u Vijesti televizije Zapad. Povodom Međunarodnog dana žena u zagrebačkom City Centru Plaza održan je 3. kongres poduzetnica Hrvatske i regije. Na ovom najvećem poslovnom okupljanju žena u poduzetništvu i ove godine premijerno prikazano mnoštvo proizvoda i usluga. Više od 70 poduzetnica i poduzetnika iz Hrvatske i jugoistočne Europe predstavlja bogatstvo svojih poslovnih aktivnosti, proizvodnje ili pružanja usluga na drugom poredu poduzetničkom sajmu Kongresa poduzetnica. Zanimljivost ovogodišnjeg poduzetničkog sajma jest i činjenica da će po prvi puta hrvatskom, ali i regionalnom tržištu biti predstavljeno 10 premijernih proizvoda i usluga žena u poduzetništvu. A s nama je danas upravo jedna takva firma, pa porazgovarajmo s njima. Evo, možete nam predstaviti Gentle Day. Evo, Gentle Day je znači jedna nova tvrtka koja je stupila upravo danas predstavljajući ovaj proizvod koji smo uvezli u Hrvatsku. Radi se o 100% eko ženskim higijenskim ulošcima od kojih nema žena iritacija, problema i koje čak i liječe i pomažu da nema bolova tokom menstruacije. Poduzetnički sajam sastavni je dio kongresa koji donosi obilje sadržaja na najveću poslovnu manifestaciju koja okuplja žene poduzetnice ovog dijela Europe. A za dan održavanja odabran je upravo Dan žena. Ovaj značajan skup svakako je rezultat uvažavanja i razumijevanja svih žena, ali i naših dragih muškaraca, dobre volje, nesebičnosti i međusobne želje za zajedničkom suradnjom u svakom kutku ovog dijela Europe. Na kongresu poduzetnica predstavljeni su mnogi proizvodi, od nakita, piva, prirodne kozmetike pa do mikrolake letjelice. Došli smo ovdje prezentirati našu mikrolaku letjelicu, girokopter, prvu kao takvu na hrvatskom tržištu, prva registrirana i uvezena prije 4 godine. I proizašla iz ženske firme. I ženske firme, znači žena je vlasnica. Specifičnosti girokoptera su te, znači to je mikrolaka letjelica koja može voziti vrlo sporo i vrlo nisko, otvorena je kao što vidite. Znači primjerena je i pogodna za slikanje i snimanje iz zraka. U projektu sajma sudjelovala je i Varaždinska, Krapinsko-zagorska i Međimurska županija, iz koje je po prvi puta svoje proizvode prezentirala i učenička zadruga Terra Ekonomika. U sklopu Međimurske županije bili smo pozvani na ovaj sajam da predstavimo svoje promidžbene materijale, svoje proizvode koje izrađujemo u kabinetu Ekonomske trgovačke škole i naravno svoje proizvode iz Mirisnog vrta. Što sve proizvodite? Pa evo, proizvodimo prirodne kreme i prirodne pilinge. Evo, kao što vidite, ovdje su slatka kremica, hidratantna, kremica smiljka, koji su isključivo namijenjeni za naše učenika, ali i šire. Snaga ženskog poduzetništva u Hrvatskoj zorno je iskazana i tijekom današnjeg kongresa, s kojeg je odaslana poruka zajedničkog djelovanja poduzetnica radi učinkovitog tržišnog nastupa. Za Dan žena slavimo ekonomska, politička i društvena dostignuća pripadnica ženskog spola, a prvi Dan žena je obilježen 1909. u Sjedinjenim Američkim Državama. Tada je više od 15.000 žena prosvjedovalo zbog loših uvjeta i niskih plaća, a nakon više od 100 godina ovaj dan se i dalje obilježava u cijelome svijetu. Zakazali nisu ni zaprešićani koji su ružama i karamfilima uljepšali dan pripadnicama ljepšeg spola. Danas je Dan žena i jel dečki, odnosno muškarci, kupuju svojim ženama ruže? Ne. Samo žene kupuju same sebi ruže. Zanimljivo. Nema muški. Kao da su zaboravili da je 8. mart. Danas dan. Znam, dan žena. I jeste već dobili poklon? Nisam još, ja mislim da još spava doma, tak da. Ali dobro, valjda budem neke. Jel to danas za dan žena? Upravo tako, da. Vi još uvijek ga obilježavate? Uvijek obilježavam i mislim da su to žene zaslužile. Oporba je krenula u pripreme za skupljanje potpisa za referendum. U prostorijama Zaprešićkog SDP-a održana je edukacija na kojoj su prisustvovali volonteri i članovi stranaka koji će aktivno sudjelovati u prikupljanju potpisa. Potrebno ih je 4.500, a kako ih planiraju skupiti saznajte u nastavku. Kako se bliži dan početka prikupljanja potpisa za referendum o naplati parkinga, u prostorijama SDP-a u Zaprešiću održala se prva edukativna radionica za volontere.
Ovdje danas je prvi krug edukacije volontera kako djelovati na terenu u trenutku kad počinjemo skupljati potpise. Mi trebamo 4.500 potpisa da bi aktivirali instrument referenduma kojim ćemo zapravo omogućiti našim građanima tih 90% da se izjasne i da jedanput zauvijek ukinu naplatu parkiranja u Zaprešiću. Za rad volontera organizatori ističu kako je najvažniji pristojan pristup prema građanima, a što ih je motiviralo za volontiranje otkrili su nam oni sami. Pa želim prvo doći do određenog broja glasova i uvjeriti sama se uvjeriti na terenu da su građani zaista protiv ovog referenduma. Smatram da je previše nameta građanima i da ih treba rasteretiti, a ne dodatno opterećivati. Pa relativno je lagana, samo je važno da se pristojno ponašaju, da poštuju volju drugih sugrađana, da jednostavno reprezentiraju ovaj cijeli proces na jedan pristojan način i da korektno odrade posao. Svi zainteresirani građani referendum će moći potpisati na sljedećim lokacijama. Znači, to je standardna tržnica, šetnica ili gore na trgu doktora Tuđmana ispred Interšpara ili DM-a. Uz to omogućujemo ljudima koji nemaju vremena, pa ćemo im izaći u susret i u jutarnjim i poslijepodnevnim terminima bit ćemo prisutni na autobusnim i željezničkim stanicama. Uz to gomila ljudi će odraditi posao po svojem susjedstvu, ulicama i ko se već odazove. Prikupljanje potpisa za referendum trebalo bi početi 10. ožujka i trajat će 15 dana. Donosimo nastavak priče o problemima farme Jurkas, odnosno provjerili smo je li farmerima i kravama sa slovenske strane trava zelenija. Farma Curhalek ima 200 krava koje u selu Mostecu kraj Dobove za čudo nikome ne smetaju, dok Jurkas muku muči s traženjem nove lokacije za farmu koja mještanima Brdovca smrdi. I dok se u općini Brdovec još uvijek traži mjesto za farmu Jurkas s kojim će biti zadovoljni i sami mještani i sam farmer, samo 5 km od hrvatske granice u selima pri Dobovi, čuli smo da postoji farma koja se nalazi u centru sela. Moderna europska farma koja nikome ne smeta. Išli smo provjeriti da li je to istina. U gotovo samom središtu uspavanog slovenskog sela Mosteca nalazi se farma Curhalek. Moderna europska farma s oko 200 krava u neposrednoj blizini kuća u Sloveniji, kako izgleda, ne stvara prevelike probleme. Ja mislim da im ne smeta. Imali su neke male primjedbe, ali sad niko se ne buni, svima smo dobri. Ako treba kakva pomoć na selu, imamo brod na Savi, normalno imamo veći traktor, pomognemo ako bilo šta treba. A i oni nama. Roka smo pitali kako bi se sličan problem kao s hrvatske strane oko lokacije farme riješio u Sloveniji. Ja mislim da bi mu pomogli, da ga ne bi zakačili. Ja mislim da bi mu pomogli, našli bi mu, vjerovatno bi mu našli, pomogli naći neko mjesto na kraju nekog sela. A to sad ne ovisi o meni, to je moje osobno mišljenje. Rok i njegov otac, prije nego što su povukli sredstva iz Europske unije kako bi izgradili modernu farmu, imali su klasičnu staru farmu. Osim što danas dio poslova obavljaju roboti, zanimalo nas je koje su još prednosti farme prema EU standardima. Prije u staroj staji imali smo oko 80 krava, muzli smo 3 sati ujutro, 3 sati navečer, sad muzemo 120 krava, sat i pol ujutro, sat i pol navečer. Znači, u vremenu je velika razlika. Da, potrebno poštivati nitratnu direktivu. Znači, kad vozimo gnoj van na zemlju, potrebno imati dovoljno hektara za to. Znači, koliko krava, toliko zemlje. No, usprkos mnogim prednostima i modernizaciji, farma traži dalje mnogo vremena i truda, a cijene mlijeka su u padu. Rok nam je otkrio bi li se danas, kao iskusan farmer i mlad čovjek, odlučio za život od poljoprivrede. Evo, sad ću vam ovako iskreno reći. Ako bi danas odlučio se za to, bio sam 2008. u Kanadi, bio sam 2011. u Izraelu, bio sam prošle godine u Wisconsinu. Ako bi danas odlučio da gradim novu farmu, vjerovatno ne bi, jer su cijene ovako pale, svi u Europi zavisimo u cijeni
Nizozemske, Njemačke, oni su tu jaki, a mi smo oni mali koji moramo da se njima prilagođavamo. Život od poljoprivrede tako je i danas kruh sa 7 kora, nebitno s koje strane granice se nalazili. Bilo je to sve od današnjih vijesti uz prigodnu poruku. Prema ženama su velikodušni i pažljivi samo plemeniti ljudi, a žene ponizuju i zlostavljaju samo oni koji su loši i niske naravi. Lijep pozdrav!